Hvala.
oslobođeni tačka 7.1. Ja ću još jednom ponoviti na sve liječnike da je potrebno da se prilikom komunikacije jednim s drugima pridržavamo etičkog kodeksa. Neću čitati pojedinačno sve članove etičkog kodeksa, a da se mom kolegi isto sa radima pročitala, mislim da svi bi se trebali kao liječnici se i isto pridržavati i na takav način postupati. Za današnju sedmu redovnu sjednicu općinskog vijeća predložen je sljedeći dnevni red. Prva tačka, vijećnička pitanja i odgovor i vrijeme pitanja. Druga tačka, razmatranje izvoda i zapisnika sa šeste redovne sjednice i tematske sjednice općinskog vijeća općine Velika Kladuša održane 9.6.2021. godine i očitovanje o istom. Razmatranje informacije o radu i aktivnostima općinskog načelnika na izradi realizacije strategije razvoja općine Velika Kladuša za period od 2021. godine do 2031. godine, odnosno za period od 2021. do 2027. godine i očitovanje o istom. Tačka broj 4. Razmatranje prijedloga odluke o formiranju komisije za davanje stručne ocjene u postupku, izdavanje urbanističke suglasnosti i očitovanje o istom. Tačka broj 5. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa na CI1 i očitovanje o istom. Podsjetit ću po presudi kantonalnog suda vraćen na ponovni postupak. Tačka broj 6. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa u svrhu rekonstrukcije pristupne telekomunikacije mreže, prva faza, kablovski pravac 4 u Velikoj Kladuši, korisnik eksproprijacije DH Telekom i očitovanje o istom. Tačka broj 7. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa u svrhu izgradnje, rekonstrukcije i modernizacije nekategorisanog puta Lupoglav, naselje Šumatac, korisnik eksproprijacije općina Velika Kladuša i očitovanje o istom. Tačka broj 8. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja o izvršenju budžeta za period od 1.1. do 36.2020. i očitovanje o istom. Tačka broj 9. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.39.2020. i očitovanje istog. Tačka broj 10. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.31.12.2020. i očitovanje istog. Tačka broj 11. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja izvršenja budžeta za period 1.1.36.2021. godine i očitovanje o istom. Tačka broj 12. Razmatranje prijedloga odluke o izmjenama i dopunama odluke o komunalnom redu i očitovanje o istom. Tačka broj 13. Razmatranje prijedloga odluke o upravljanju i održavanju javne rasvete na području općine Velika Kladuša i očitovanje o istom. Tačka broj 14. Razmatranje prijedloga odluke o privremenom zauzimanju javnih površina u gradu i naseljima općine Velika Kladuša i očitovanje o istom. Tačka broj 15. Razmatranje prijedloga odluke o komunalnim taksama i tarif komunalnih taksa i očitovanje o istom. Razmatranje prijedloga uputstva o izmjeni i dopuni uputstva za provođenje izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša i očitovanje o istom. Tačka broj 17. Razmatranje prijedloga odluke o provođenju izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša za mandatni period 2021-2025. i očitovanje o istom. Tačka broj 18. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za provođenje izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša 2021. godine i očitovanje o istom.
Tačka broj 19. Razmatranje prijedloge odluke u visini naknade za rad biračkih odbora za provođenje izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša 2021. godina i očitovanje o istom. Tačka razmatranje prijedloga odluke o imenovanju 5 članova općinske izborne komisije općine Velika Kladuša i očitovanje o istom. Podsjećat ću po urgenciji CIK-a i obavijestiti vijeće da je CIK odgovorio na naš zahtjev pozitivno i usvojio prolongiranje roka do ove sjednice na kojoj bi trebalo donijeti odluku i obavijestiti CIK o provedenom postupku imenovanja ovih članova komisije. To je to, ja ovakav dnevni red, s obzirom da smo i prekinuli na prethodnoj sjednici na ovom dijelu, dajem na raspravu. Tačka 4. Razmatranje prijedloga rješenja o izboru predsjedavajućeg općinskog vijeća i očitovanje istom. 5. Razmatranje prijedloga rješenja o razrješenju zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća i očitovanje istom. 6. Razmatranje prijedloga rješenja o izboru zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća i očitovanje istom. 7. Razmatranje inicijative o pokretanju procedure opoziva općinskog načelnika i o očitovanju istom. Tačka broj 3 dnevnog reda koji je dostavljen u sazivu sjednicu, to je razmatranje informacije o radu i aktivnostima općinskog načelnika na izradi realizacije strategije razvoja općine Velika Kladuša za period 2021-2031, odnosno 2021-2027 i očitovanje u istom poslije tačka broj 8 dnevnog reda, tačka broj 4 poslije tačka 9, tačka 5 poslije tačka 10, tačka 6, tačka 11, tačka 7, 12, tačka broj 8 sada je tačka 13, tačka broj 9, tačka 14, tačka pod rednim brojem 10 poslije tačka broj 15, tačka 11 je sad redni broj 16, tačka pod brojem 12 je broj 17, tačka 13 broj 18, tačka broj 14 poslije tačka 19, tačka 15 poslije tačka 20, tačka 16 sada je broj 21, 17 broj 22, 18, 23, 19, 24, tačka broj 20 postaje tačka broj 25 dnevnog reda. Zbog velikog broja izmjena i dopuna ovog prijedloga pročitat ću kako bi dnevni red izgledao u slučaju da vijeće usvoji ove predložene izmjene i dopune. Dakle, tačka broj 1, vijećničko pitanje i odgovori prijema pitanja i dva razmatranja izgleda iz zapisnika sa 6. redove sjednice i tematske sjednice općinskog vijeća od 9.6.2021. godine u čitavom istom. Broj 3, razmatranje prijedloga odluke o izmjenama dopunama odluke iz drugog komisije za izbor i imenovanje općinskog vijeća i očitovanje o istom. 4. Razmatranje prijedloga rješenja o izboru predsjedavajućeg općinskog vijeća i očitovanje o istom. 5. Razmatranje prijedloga rješenja o razrješenju zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća i očitovanje o istom. 6. Razmatranje prijedloga rješenja o izboru zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća i očitovanje o istom. 7. Razmatranje inicijative o pokretanju procedure opoziva općinskog načelnika i očitovanje istom. 8. Razmatranje informacije o radu i aktivnostima općinskog načelnika na izradi i realizaciji strategije razvoja općine Velika Kladuša za period 2021-2031, odnosno 2021-2027 i očitovanje istom. 9. Razmatranje prijedloga odluke o formiranju komisije za javne stručne ocjene u postupku izdavanja urbanističke saglasnosti. 10. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa u C1, 11. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa u svrhu rekonstrukcije pristupne telekomunikacijone mreže prva faza, Kladovski pravac 4, Zajko Kladuši, korisnik Beta Telekom. 12. Razmatranje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa u svrhu izgradnje, rekonstrukcije i modernizacije nekategorizanog puta Likovac u naselju Šumetac, korisnik općina Velika Kladuša.
13. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.36.2020. godine i očitovanju istom. 14. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.39.2020. godine i očitovanju istom. 15. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.31.12.2020. godine očitovanju istom. 16. Razmatranje prijedloga odluke o usvajanju financijskih izvještaja i periodičnog izvještaja o izvršenju budžeta za period 1.1.36.2020. godine i očitovanju istom. 17. Razmatranje prijedloga odluke o izmjenama i dopunama odluke o komunalnom redu i očitovanju istom. 18. Razmatranje prijedloga odluke o upravljanju i održavanju javne rasvjete na području općine Velika Kladuša i očitovanju istom. 19. Razmatranje prijedloga odluke o privremenom oduzimanju javnih površina u gradu i naseljima općine Velika Kladuša i očitovanju istom. 20. Razmatranje prijedloga odluke o komunalnim taksama i tarifi komunalnih taksa i očitovanju istom. 21. Razmatranje prijedloga uputstva o izmjenama i dopunama uputstva za provođenje izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša i očitovanje istom. 22. Razmatranje prijedloga odluke o provođenju izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša za mandatni period 2021-2025. godina i očitovanje istom. 23. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju komisije za provođenje izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša 2021. godine očitovanju istom. 24. Razmatranje prijedloga odluke o visini naknade za rad biračkih odbora za provođenje izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području općine Velika Kladuša 2021. godine očitovanju istom. 25. Razmatranje prijedloga odluke o imenovanju pet članova općinske izborne komisije općine Velika Kladuša i očitovanju istom po konvenciji CIPA. Obrazloženje. Razlog za izmjene dopune dnevnog reda prešao činjenici da je zamjenica predsjedavajućeg odbora uvrstiti inicijativu opozivu općinskog načelnika u materijal za opsjednicu dnevnog reda i da je ona podnijeta još 11. augusta 2020. godine zakonom o izboru prestanku mandata opozivu i zamjenu načelnika Federacije Bosne i Hercegovine službene noće Federacije Bosne i Hercegovine broj 1908, a koji u članu 6 propisuje da se u svim inicijativama koje su uključene u skladu sa ovim zakonom i da se očitovati na prvoj narednoj sjednici. U vezi sa tim, ova većina u društvu koja ima potpisan međustranački sporazum želi uvrstiti ovu inicijativu na dnevni red, ali imenovati novo rukovodstvo vijeća koje neće opstruirati zakon o propisanim procedure odlučivanja i donošenja odluka i drugih akata o nadležnosti općinskog vijeća. Iz ovih razloga činjenice da je vijeće trenutno bez predsjedavajućeg završene smrti gospodina Radmila Valića, postoji opravdano za stavljanje ovih materijala na dnevni red, a u slučaju izmjena i dopuna odluke u izboru komisije za izbor i imenovanje i opravdanje razmatranja iste po hitnom postupku. Zahvaljujem. Lijep pozdrav, pozdravljam se nazočne, našto mi je nešto da su u zadnje vrijeme radi više nego uobičajno. Javljam se ispred komisije za prostorno planiranje mjesne zajednice komunalne poslove i ekologije općinskog vijeća, koja je na svojoj sjednici 29.9.2021. usvojila zaključak, a vezan je za prijedlog odluke o privremenom zauzimanju javnih površina u gradu i naseljima općine Velika Kladuša, da se ta odluka na današnjoj sjednici općinskog vijeća raspravlja u formi nacrta, kako bi sve, i to samo na sjednici općinskog vijeća, kako bi sve primjedbe i sugestije koje se danas iznesu na sjednici vijeća, predlagatelj mogao uzeti u razmatranje i dostaviti nam konačan prijedlog odluke općinskog vijeća na usvajanje. Također, stav komisije za statut i propise je bio da prijedlog odluke o upravljanju i održavanju javne rasvjete na području općine Velika Kladuša također se danas raspravlja u formi nacrta. Takav stav komisije za statut i propise podržala je komisija za prostorno uređenje i planiranje, te dajem predlagatelju da li se je suglasan s njim, a ako ne da se riječ o tom prijedlogu izjasni. Zahvaljujem. Da li još neko ima za razpravljanje na
dokument sadrži sve one tačke koje sam ja tad predložio i da ako se radi samo dobro, znači nema potrebe za skidanje tačaka koje ste predložene. Sljedećemo i otvorim, povlačim ovaj prijedlog izmjena i dopuna dnevnog reda koji sam na prije prijeki da predložio i stav kluba je da će podržati izmjene i dopune koje je predložio. Zahvaljujem. Da li još neko ima za raspravu? Da li će predlagač iznijeti stav da ove dvije tačke se kako je komisija za statut se kao komisija mjesnim zajednicama smatraju u formi nacrta? Da li prihvata? Prihvata. Ovako, znači kada je riječ o predloženim dopunama dnevnog reda od svih ovih 7 tačaka dnevnog reda, kao što sam i rekla, u skladu sa statutom i poslovnikom, sve ove tačke su uvrštene na 8. redovnu sjednicu općinskog vijeća i one su u proceduri i njih treba da razmatruju radna tijela. Pročitat ću vam član 106. Izuzetno po hitnom postupku može se donijeti odluka ili drugi opći akt kojim se uređuje odnos i pitanje za čije uređivanje postoji nadležna neodgovorna potreba i ako se donošenjem tog akta u redovnom postupku mogla nastupiti štetne posljedice za društvene interese općine Velika Kladuša. Imajući u vidu sva vaša inzistiranja da se sve ove tačke što prije rasprave na dnevnom redu, u skladu sa svojim ovlaštenjima, zakazala sam ovu 8. redovnu sjednicu i stavila sve ove tačke na dnevni red, kao i dodatna 3 materijala općinskog načelnika koja su međuvremenu pristigla u službu općinskog vijeća za daljnje postupanje. Stoga ovakav prijedlog nema osnova ni po poslovniku, ni po ovome i smatram da se o njemu vijeće ne treba izjasniti, te zatvaram raspravu i dajem dnevni red kao što je predložen u ovome da se izglasa. Ja sam rekla da zatvaram raspravu. Da li ste vi zatražili riječ prije mog otvaranja? Gospodine Asme, molim vas. Nećemo se dobacivati s mjesta, izvolite. Ako je poslovnička, molim vas, referirajte se na koji član poslovnika ste se. Šta se mi zašla? Vi ste prvo prekršili, znači radi svoje informacije, gdje ste rekli da je na kolegiju donesena materijala, pa nije da se donesena niti je rasprava pušta u jednom redu o izmjenima i dopunama jednog reda.
vi morate stavljati u raspravu. Vi to niste uradili. Vas
i nas i sve građane koji su u ovom prethodnom periodu slušali x informacije i dezinformacije koje su samo zbunjivale javno. S tog razloga ovo govorim i molim vas da o tome vodite riječ. Asmi, izvolite, pravno vas izvolite. Predsjedavajuća nam je sad upravo rekla da materijale koje smo mi dostavili da moraju proći određene komisije i određena tijela koje se dođu. Ove tačke koje smo mi sad predvidirali u izmjenama i dopunama dnevnog reda, to je još 4.10. odnosno 5.10. poslato u stručnu službu. I svi ste to dobili. Znači, te materijale ste mogli da radite. Ovdje je vrlo bitna jedna stvar. Vi uvijek govorite o svojim ovlaštenjima. Vi imate svoje ovlaštenje, imate pravo i obaveze. Ali molim vas, dajte da vidite član po kojem vi, ili poslovnik ili statut, po kojem vi nama uskraćujete naša prava koja je nam dao ovaj poslovnik i statut. Ja ću samo napomenuti. Svakako da je klub SDA ima jasan stav naspram ovoga i da mi podržavamo ove predložene izmjene dopune dnevnog reda koje je prošla kolegica vijećnica Biserina Šezinović. Znači, koristimo samo svoja prava koje nam omogućuje poslovnik, koje nam omogućuje statut, koje nam omogućuje zakon o lokalnoj samoupravi. Predložene izmjene dopune dnevnog reda nisu sporne i svima nama je to jasno, osim oni koji žele opstrukcije. I ovo nije zbunjivanje sa strane sada neoformirane većine, već ovo je direktno kršenje svih ovih akata koji smo ranije govorili. Naime, u Poslovniku o radu, ja jasno čitam, nedvosmislenost koji kaže se u članu 18, pasus 3, da kolegi općinskog vijeća utvrđuje prijedlog dnevnog reda, odnosno predlaže ili dogovara u cilju unapređenja efikasnosti i usklađivanja rada vijeća. I tu se njegov mandat završava. Znači, ne može kolegi usvajati dnevni red općinskog vijeća. Kolegi to ne može. On samo predlaže i priprema. A ostalo, znači, usvaja općinsko vijeće. U članu 49, pasus 3, poslovnika o radu općinskog vijeća, izričito stoji. Prijedlog dnevnog reda sjednice može se mijenjati i da se promjena mora obrazložiti, što je kolegica Visinje to uradila. Nadalje, član 50, prvi pasus, poslovnika o radu općinskog vijeća kaže, o prijedlozima za izmjene i dopune dnevnog reda glasa se po redoslijedu kako su predloženi, a nakon toga o dnevnom redu. Znači, vijeće usvaja dnevni red. Vi morate dati na izjašnjavanje, na glasanje, znači, predložene izmjene i dopune dnevnog reda, a onda kasnije kompletni dnevni red. I to je to što treba. Kada je u pitanju inicijativa opoziv načelnika, a tu je stvar kristalno jasna. I nemamo potrebe polemike. Zakon o izboru prestanku mandata, opozivu i zamjeni načelnika općine federacije BiH u članu 6, pasus 2, jasno stoji. Općinsko vijeće je dužno sve inicijative za pokretanje opoziva načelnika staviti na dnevni red narodne sjednice. Znači, dužno, na prvu narodnu sjednicu. Vi kršite sad taj zakon i kažete mi šta je isplata tivog naloga. Sve ovo što vi odjavljate. Pa javili ste se, molim vas, vratite se onda na mjesto pa se javite u ime kluba. Dobro, mogu završati, mislim nema puno, pa sam mislim samo da... Završite misle, molim vas. Znači, uvažene kolege vijećnici, ovdje je sve jasno, nemamo potrebe politizirati sa procedurama koje su definisane u svim ovim aktima koje smo pogledali. Vas zamjenice predsjedavajuće molim da ne kršite poslovnik o radu i statut opštine, jer su vaše također prava i obveze jasno utvrđene, te da vodite računa da zaštitite dignitet pozicije i funkciju koju obnašate. Jasno mi je, samo još ovo sam htio da kažem zbog javnosti, jasno mi je da pripadate određenoj političkoj grupaciji, ali ne zaboravite da ste vi zamjenice predsjedavajuće. I vaša pozicija nalaže da radite u skladu sa zakonom, postupate i zastupate interes svih naših vijećnika. Prije svega morate biti profesionalni, voditi sjednicu, sukladno važećim aktima, prisutni mediji, prenijeti svaku našu i vašu izgovorenu riječ. Zato trebate voditi računa.
kuna koje vi poruke šaljete građanima. Hvala, ja sam prekršila poslovnik, dajit ću vama riječ duže od 3 minute, molim vas. Sve ovo drugo što vi pokušavate sada, samo je završna riječ, što pokušavate drugo kršenje akata na koje se vi pozivate. I mi nećemo čistiti do ovoga da... Dobro, dobro, dobro. Poginulih boraca narodne odbrane. Na ovaj način ste oštetili hiljade građana,
a radi se o milijonskim iznosima samo glavnice bez zateznih kamata. To je vaša politika uradila i politika klubrosanskih stranaka na čelu sa SDP-om. Pa kažu, problem je nezaposlenost, nema privredne aktivnosti, izoliranost na slučaj dublje. To su samo floskule. Na hiljade osoba je napustilo ovu zemlju zahvaljujući vašoj politici. A sad migrantskom krizom hoćete da izložite naturalizaciju stanovništva zamjenu sa onim koje ste svojom politikom protjerali. Ja zahvaljujući šefi koji radi, stvorili ste udruženja, grupe i pojedince koji se bolesno bogate na tuđoj muci i bijedi. Vi samo gušite privredne aktivnosti, širite priču o izoliranosti. Prošle godine u ovoj općini su boravila 51 grad i općina na takav skup koji nije organiziran na ovim područjima u posljednjih 100 godina. Kakva izoliranost? Vaša stranka nije bila na toj svečanoj sjednici upravo da bi širila priču o izoliranosti. To što pojedinci, zloupotrebljavajući svoje funkcije, krše ustav ove zemlje, to je vama normalno, za vas to nije izoliranost. Općina Velika Kladuša ima odlične odnose sa svima, samo što neki ne žele da prihvate demokratsku volju ovog naroda, a to je kršenje ustava, gospodo zdravlja iz SDA. Vaša politika stvaranja nije teža, ne preža ni od čega. Samo da se u okviru dnevnog reda, ja sam evo ispred samog kluba uzeo, da. Vaša politika stvaranje meteža, ne preža, nije bilo čega. Zadovoljavanje interesa pojedinaca kroz obezbeđivanje magistarskih i doktorskih radova, zbrinjavanje pojedinaca da im se otupi zdravo razmišljanje, posebno izražajno u posljednjih 6 godina. Politički projekat, spomen obilježja u ovom Vrnogradu, bombaški napad i diskuteci, ubistvo mladića nakon vaših predizbornog skupa, sve je zataškano. Imali ste za cilj da se stvori slika o narušenoj sigurnosnoj situaciji u Velikoj Kladuši. To je politika mjeteža i planiranog haosa i cilj je ove inicijative haosa. Da je vaša politika pogubna, govorim primjer ruganja što kažu i Bogu i narodu, a kao primjer navodim javnu organizaciju vjerskog vjenčanja prvog ubješnjaka, a potom na istoj manifestaciji i konzumaciji na stotine litara alkohola, što da kažem na te sve. Kažete, Fikret Tadić ne radi, ne dolazi na posao. Sve etikete ste mogli staviti načelniku, ali etiketu ne rada, to vam je dno dna. Asme Veladžiću, pitanje je gdje bi bio sad da nije bilo Fikret Tadića, dobio si posao, riješeno stambeno pitanje, oženio se i sad si primoran da govoriš nebuloze. To nije karakteristika jednog viteza, viteza obučenog u kladuškom desu. Niste vi sam u tome, SDA je stvorila i političke satelite. I što je više špijune, lakše vam je proizvoditi haos. Vi ste za stvaranje mržnje, straha i beznađa. Finansiranje ovih aktivnosti ide preko državnog, federalnog i kantonalnog budžeta, nevladnih organizacija i pojedinaca. Samo dvije osobe u vašem klubu doslovno zarade svoju platu i nadam se da će progledati, a sve drugo je samo finansiranje. Vi ne možete biti zadovoljni radom i rezultatima jer osnov vaše politike je nerad. Umjesto da se radujemo svakom otvorenom radnom mjestu u ovoj općini, vi ste prvi protiv zapošljavanja, projekata, privrednih aktivnosti. O tome svjedoče i zvanična saopćenja SDA Velike Kladuše. Ovdje ni jedan medij ne može, a da ih ne dočekuju vaši ljudi i da ne daju negativne izjave, već zadnjih 20 godina. Nije li to prozir? Ja ih zovem čuvare vlasnije na trgu Mlade Velike Kladuše. Toliko o vama. I nebiju koju trošite i koju ste trošili da radite protiv radnih mjesta, da bi se usmjerila u drugačiju kapu, imala da vidite da porodica ovdje sa nama negdje tamo daleko od jasno. Evo, nastavit ću posle pozdrav. Mi slušamo ovdje o vasima, iz drugu zemljice, cirka jer u pola sada. A vas ću slušati i mene. Možda bi bilo dobro da malo prozraš ovu nekada. Vidim što nisu vršati jednu predat, kada što nisu vršati jednu predat.
svjedočenja desetine Agrokomerčevih hala i objekata koje se uništavaju, ali i objekata drugih društava koje su uništene unazad nekoliko godina na području općine Velika Kladuša, a pogotovo u zadnjih godinu dana pod patronatom SDA-ovih polena i, kako kažu, bad boys, loših momaka koji to sve izvode. Nije ni čudo što ste prošle godine stavili van snage Komisiju za urbanističke, predložili ste budžet mimo svih procedura i sve učinili da u Velikoj Kladuši i njenoj imovini nanesete nesagledive štete. Analizirajući se ukupnu situaciju, pitao sam se kako ste uspjeli ubijediti pojedince čiji su roditelji znojem, krvlju i glavom platili da obrane sve što su stvorili. Odgovor na to pitanje je da ste bjelinom rukavica koje nosite za slijepli do te mjere da možda vide, a ne čuju, ili čuju, a ne vide što se događa. Vijećnica SDA već treći put se sređiva da zasjedne na dron. Vjerovatno ima i pripremljen ekspoze u bijelim rukavicama. Ove sjednice koje imamo su historijskog karaktera. Nakon 25 godina pokušaja manjine da vlada većinom, došli smo u godinu kada će to postati istina ili neće. Vidim da to danas ovisi od djece, roditelja, pravnih nasljednika, ljudi koji su znojem, krvom i glavom branili sve što su stekli. Nemojmo dozvoliti da nas sujeta i ego zanesu. Vrijeme je neumoljivo, a volja naroda više nego jasna. Hvala. Da li još nema šaljemo lošu poruku. Ja ne
želim da se izjednačavam ni sa ovim ni sa ovim. Građani već znaju šta je problem o riječi. Znaju da imamo jednu većinu novu koja nikako zakonski, znači putem u skladu sa aktima koje smo mi dodijeli, ne možemo da implementiramo. Hvala. Gospodine Radošić, ja sam se cijelo vrijeme držao u dnevnom redu. Sve ovo što sam iznio, jeste malo duže da je trajalo, ali iznio sam zbog javnosti. Sve ove tačke dnevnog reda obogatio sam onako sažeto. Imam još što god reći kada dođemo i do tačke dnevnog reda informacije. Ja sam mislio, nakon ovo što kažem, da ćete se bar malo zacrveniti. Neću da komentarišem većinu u kojoj je SDA. SDA je nanijela ogromnu štetu ovom narodu i vi to htjeli priznati, to je tako. Zbog toga sam rekao. Ova je replika na vaše izlaganje, molim vas. Dalje, što se tiče ekonomije, nemojte vi molim vas o ekonomiji, evo, imate li informaciji, pobrojano toliko stvari, volio bi da ste se ovdje referirali na bilo koju od njih. Da ste se referirali na činjenicu da čovjek za 53.000 maraka kupi imovinu koja vrijedi 1.200.000. I to preproda. I upravo je taj novac ključan bio prošle godine u kampanji. Pa ljudi moji, nezavisni kandidat je prijavio troškove kampanje 1925 maraka. 1000 maraka je taksa. 925 maraka da je ekipa jela kuhana jaja 30 dana, nije bilo da se 925 maraka. Gdje je ta silna lova iz kampanje? E to je lova od minulog rada ovog naroda. Ja bih volio da ste me se referirali na ono što sam rekao. Osili ste mnoge ljude u Velikoj Kladuši, guše se ljudi u novcu, ali nažalost, to je tako, volim da na to se referira, a ne na komentare koji su neumjesni. Zahvaljujem se, Grbiš. Evo javnosti upoznate gdje su ovaj prilič gdje smo prilič u svojoj kampanji i regularni prijavi. Gospodine Rifrit, dobro. Predsjedavajuća, dajte to ne slučaju. Evo ja ću odgovoriti, molim vas. Izvolite, gospodine Rifrit. Predsjedavajući, kolegice i kolege, oprostite mi, ja nisam potpuno u toku kronologije koja je dovela do ovakvog stanja. Uspio sam nešto pohvatati iz ovih diskusija šta je dovelo. Uglavnom, ovakvo stanje šalje jako ružnu poruku građanima i javnosti. Očito je da na jednoj strani imamo pokušaj opstrukcija, na drugoj strani imamo pokušaj nametanja mišića ili malo nestrpljenja od nove većine. Nesporno je da na sjednicama vijeća ili šta je na parlamenta mora biti mogućnost izmjena i dopuna dnevnog reda, pretpostavljam da je to ovdje nesporno. Ja vas molim da pokušamo izaći iz ove situacije na način da se održe ova COVID sjednice. Ako je to dugo 8 dana, ja sam razumio da su sve ove tačke dnevnog reda koje su predložene izmjenama i dopunama da su uvršćene u COVID sjednici. Dajte da se održi jedna i druga sjednica. Ako je puno 8 dana, dajte 3 dana, 2 dana, dajte da se to dogovori, da se izađe iz ovoga, da se konačno počne nešto korisno raditi. Bojim se da ovako sad ovo će biti opet raspuskavajuće, opet jedni napusti, drugi većinu imati i tako dalje, opet nećemo dovesti ni do čega. Dakle, još jednom predlažem, to se ili povučete, ili ako može ovdje da neko izađe da kaže da se napravi taj kompromis i da se te dvije sjednice održe i da se onda krene onaj koji ima većinu, Bože moj, to je pravilo tako demokratsko i nekada je rad. Hvala lijepo. Zahvaljujem, gospodine. Dobro. Ja bih sam vam htjela, s obzirom da je gospodin doktor, ja mijenim vrijeme sam da s obzirom da je doktor upravo tražio odgovore o tumačenju odredaba poslovnika, vi samo imate to tumači koji. Gospodin Alen Vidović je stručni savjetnik za normativno plan pravne poslove općinskog vijeća, odnosno sekretar vijeća, i njegovom odgovoru
Znači, on jest pravnik kao što su i neki pravnici među nama. Stoga, s obzirom da smo u prethodnim sjednicama vijeća imali samo zbunjivanje s tim tumačenjem koje ovdje prešlo i onda se kaže, to je moje lično mišljenje, ne smatram da je potrebno da je ovaj, da se daje... Hvala, predsjedavajuća. Zadovoljan sam odgovorom. Zahvaljujem. Da li se još neko daje za raspravu nema reda i dobro? Pozdravljam sve prisutne. Evo i ja sam se izjavio po dnevnom redu i držao se dnevnom redu. Zaista mi je žao što i protokla sjednica, znači koju smo prekinuli, je prekinuta, a vidim da i ova sjednica ide nekako istim smjerom. To je zaista po meni. Volio bi da ne činimo to iz razloga što naše građane zbunjujemo, dovodimo, znači, do jedne neozbiljne situacije u cjelini, tako da sam izašao za ovu govornicu nas, da se obratim i zamolim sve kolege vijećnike, da zaista, evo ja kao vijećnik, dobio sam saziv sjednice, znači 20 tačka dnevnog reda, govorim o ovom, znači, i osmi, ali govorimo sad o 7. sjednici. 20 tačaka, kada sam pročitao, obiman dnevni red. Zaista obiman dnevni red, i normalno da je kolegi razmatrao to i donio te tačke na dnevni red. Taj dnevni red, znači, sadrži jako bitne tačke dnevnog reda, bitne za kazin opštine Veliki Kalaš. Između ostalo, to je ono što je u proteklom vremenu, da kažem, opozicija koja je bila, znači, manjina, je tražila izvješće, jer ume sad smislu je napravita informacija gospodina načelnika općine, koja je obimna i data na vrijeme, gdje se mnoge stvari jasno i iznose i govore. Znači, to je jedno po meni od bitnijih tačaka koja je uvrštena i koja je zakazana za 7. sjednicu. Tu je i tačka, ovako, od rednih broja 4, govorim po sazivu ove koji je, znači, koji su dobro za sjednicu, za 7. sjednicu, ovaj bez izmjena ove koji su predložite, ovaj 4. tačka, znači razmatranje prijedloga o formiranju komisije za davanje stručne ocjene i postupka izdavanja urbanističkih saglasnosti i davanja izbora. Jako bitna tačka. Zatim tu su periodični izvještaj financijski, znači o radu, o budžetu općine Velika Kalaša i Vjosu. Zatim tu imamo 5 tačaka ovdje koji su jako bitne po meni, govorim da su jako bitne za lokalne izbore koji treba, gdje su mandati, znači naših predsjednika mjesnih zajednica i savjeta izašli već, gdje se treba razmatrati. Stoga sve je sadržano u ovom dnevnom redu i 20 tačaka i ovo što je gospodin kolega mjesnik prije mene, Ripat Dolić, rekao, znači ja isto pozivam da danas radimo po ovome predloženom dnevnom redu, s tim da ne negiram pravo na ove sve što ste predložili izmjene i dopune dnevnog reda koje su i koje je zamjenica dala na osmu sjednicu, to su isto tačke, ima pravo po poslovniku i svemu, znači da se one uvrsti, da se one odrade, to je pravo većine sad koja to zagovara, prema tome ja na tome ne bi nikakav spor. Ali predlažem da danas zaista, danas da ovom sjednicu ne prekidamo, da ne primimo cirkus pred građanima, da ne primimo ovdje cirkus, znači da danas se držimo ovih predloženih 20 tačaka dnevnog reda, da danas odradimo da završimo sjednu sjednicu opštinskog vijeća, a za narednu, znači kao što se pristate na onaj termin koji je zakazan za 1.11. ili odrediti i ranije, nema ništa protiv, znači da to. Evo ja sam po dnevnom redu toliko, hvala lijepo. Zahvaljujem.
ne bi stvarno želio da trajimo ciklus ovdje, ono jedino što traži ova, ajde recimo, nova većina, ja bih ne nazvao tako, to je većina kako je, formina, traži ono što ima pravo u svim vijećama, u svim parlamentima, u svim skupštinama, to su izmjene i dopune dnevnog reda. Postoji jasan razlog zašto pravimo dnevnog reda, upravo zato da branimo zakon, zakon koji kaže da se inicijativa koja je upućena u skladu sa zakonom mora naći na prvoj narednoj sjednici. Mora. Vijeće je dužno da se očituje. Ovo je nažalost prva narednica. Mi branimo time zakon. Ove druge tačke također postoji opravdan razlog zašto tražimo i ovdje smo imali prezentaciju toga što zamjenica predsjedavajućeg ne želi da koristi mogućnost koje se da poslovnikom i dovede red kojim se da će tako na svakoj sljedećoj sjednici biti da će imati cirkus. Dakle, jasno je propisano održava red, kada govori mimo dnevnog reda, može to iznaći opomen, propisati riječ i da, evo, to napustite to da se ovdje pravi čutu, da se ljudi vjeđuju, da pravi nekakve dnevne redosti. I u skladu s tim zamolio kolege, barem iz opeću reći do ove većine, da ne diskutujemo više po dnevnom redu, da vas zamolim da pratite koja sad je ovdje izmjene dnevnog reda, prije samo se mogli da poštovanje dnevnog reda, da se izjasnimo po pauzi do 20. Zahvaljujem. Dan je naša tema za raspravu dnevna reda. Da li ste ti kako što je da? Poštovani predsjedniče, kolegice i kolege vijećnici, mediji, direktori javnih poduzeća, vas gostujem, sve se dobro poznam. Pa mislim da je ovo nastavak prošle sjednice. Ako treba nešto da bude uvršteno, onda ne bude uvršteno kad je govoreno za ovo osmu sjednicu imajući ponedjeljak. Dakle, mi imamo 20 tačaka dnevnog reda i ovdje sada dolazi 5 tačaka, novi to je 25. I sad tih 25 tačaka je, tih 5 tačaka je vrednije nego ovih 20 tačaka. Ovdje mi znamo ćemo odpovediti. To sam rekao prošli put da se ne ponavljam, šta treba da se uradi. Zašto mi, ako je sad dogovoreno da ovo bude za ovo što je rekao Ani, da bude uvršteno na sljedećoj sjednici, ne da onda na sljedećoj sjednici što se planira da budu ove tačke koje su danas predložene na kulturnom vijeću. Hajmo mi danas raspravljamo o ovim materijalima. Jer je stvar u tome da je daleko bitnije i ono što se radi, što ste odlučili da uradite, uradite, nema veze, vi smo to govorili o tom pitanju, znači opoziv gospodina načelnika. Sve ove druge tačke su popratne u tome, pojenta je samo u smjeni gospodina načelnika. To javnost mora da zna. Ako su tačke danas ove dvije dodatne, neka budu onda na narednoj sjednici, koja je zakazana za ponedjeljak, hajmo mi danas da raspravljamo ovih 20 tačaka. Ostanović manastir, i
Ja se zahvaljujem gospodinu Boriću. S obzirom da je rasprava u jednom redu zatvorena, prije izvršavanja dnevnog reda, ponovit ću nekoliko stvari koje mislim da neko ili nije čuo ili se nismo dobro razumjeli ili jednostavno ne želi da to čuje i da to razumije. Ovdje nije riječ o tome da vama neko uzima prava iz poslovnika ili ne uzima, nego od vas traži da poštujete procedure i propise. Kao što smo rekli i na prethodnoj prekinutoj sjednici, postoje od člana 87 do 94 koji su sve procedure koje akte predložena trebaju biti predložene. S obzirom da se mi ni na kolegiju nismo uspjeli dovoljno razumjeti, osim onoga da ista akta stavimo u proceduru, ja sam u skladu sa poslovnikom, statutom, poslovnikom zakazala narednu redovnu sjednicu koja se treba održati 1.12.2021. godine u 11 sati sa svim ovim aktima koje ste dostavili, koje su u proceduri, kao inicijativu koja treba biti na narednoj redovnoj sjednici. Znači tu smo načisto. S obzirom da sva ovi prijedlozi koji su došli od strane klubova nisu ispoštovali procedure iz člana 106 i 108 poslovnika o radu općinskog vijeća, ne smatram da ih treba staviti za glasanje o dnevnom redu, stoga oni trebaju ispoštovati to proceduru. I slijedom toga molim vijeće da se izjasni o sedmoj sjednici općinskog na svim tačkama. Tražim pauzu za klub. Koliko? Možeš 15 minuta. Evo, ja sam izvinjala, pauzu za klub. S obzirom da je imamo praksu i prijateljni klub, da je Rahmet Mulalić bio, pošto smo najveći klub, molim vas sam da oslobodite ovaj vijeć, da imamo prostor za konsultacije. U kojem kaže, a iznad je poslovnika i statuta,
je rekao da se materijali koje dostavi općinski načelnik kao ovlašteni predlagatelj sviju materijala mora razmatrati u roku od 30 dana. Taj materijal ne može biti potisnut nekim drugim točkama dnevnog reda što se ovdje želi postići. Nazočnost medija na prošloj sjednici, nazočnost današnja, pa čak i ovo što je bilo u tom vremenu kojim se je manipuliralo o inicijativom o opozivu, govori o tome da trenutno na SON-u imamo političko nasilje nad izbornom voljom građana općine Velika Gradiška. Pravo je svakog vijećnika da podnese i inicijativu i svake većine da određenu inicijativu razmatra. Ali stvarati sebi uvjete za inicijativu, stavljajući u drugi plan ono što je općinski načelnik dao u informaciji, govore o tom planu koji je smišljen ne u Velikoj Kladuši. Svi mi znamo da se klub SDA morao ići u Sarajevo kod Bakira Izetbegovića da vidi kako će se ponašati na ovom sjednici. Svi mi znamo gdje ostali klubovi i kako dobivaju instrukcije kako se trebaju ponašati. I to je legitimno pravo. Ali ne može se desiti da se zamjenica predsjedavajućeg općinskog vijeća provlači po medijima i laboristička stranka da se ne držimo propisa paušalno i statuta paušalno i zakona paušalno. Produkt paušalnih ocjena i medija i ljudi koji su bili u prošlom sazivu jeste i politički problem koji se je dogodio prošle godine. Danas svjedočimo nastavku tog političkog programa. Legitimno pravo je svakog novinara koji prima plaću i ima naredbu od onih koji obnašaju vlast da se ogradi u svojim izjavama ako to ide na štetu nečijih ljudskih prava. Kad je u pitanju laboristička stranka, onda je to više puta to pravo povrijeđeno. Znači, informacija koju je priredio općinski načelnik ovim naredbodavcima sviju ovih klubova treba da bude razmatrana nakon opoziva, zato jer je onda neutemeljen opoziv. A u informaciji se nalazi sve ono što ruši ove stranke koje su danas podnose i hoće da i mimo statuta i mimo poslovnika da provode neku silu koju smo stvarno, nažalost, bar ja u svom uspogodišnjem mandatu vidjela upravo od članova SDA, ne jednom, nego je to bilo više puta. Sjednica koja je zakazana za 1.11. zakazana je sa svim onim točkama koje su tražili predstavnici kolegija nove formirane većine. 8 dana u političkom životu ne znači ništa, osim ako se ne radi o ovom scenariju o kojem ja govorim. To je da kako i vrijeme koje je potrebno, da stručna služba pripremi materijale koje su dostavili, jer nisu u skladu ta normativna akta onako kako bi trebala biti da ih usvoji općinsko vijeće. Naravno, ako je smjena, nećemo mi u laborističkoj stranci to usvajati. Ali hoće novo formirana većina, onda i ta rješenja moraju biti u skladu sa propisima. Stoga je klub laborističke stranke tražio ovu pauzu, tražio da kaže medijima koji ne mogu preskočiti ovo izjašnjavanje kluba kad budu danas pripremali informaciju sa ove sjednice općinskog vijeća, jer je to naše pravo na jednaku zastupljenost u javnim medijima, a poslije to je i Radio Velika Kladuša, i televizija USK, i federalna televizija, i na televizije, tako dalje. Zahvaljujem se. Ja kao što sam rekla, zaključena razprava od nekog. Koliko treba pauze? 15 minuta odlučujem. Ja toga smatram da smo previše pauze iskoristili i ne dajem pauzu za izraz. Imam pravo da odlučim pauzu do 15 minuta. Ja tražim pauzu 20 minuta. Ja sam da se... I tražim da svijeti. Ja ću mi pauzu za ručak, onda pasam. Onda možemo, evo, jedno da... Ja tražim pauzu 20 minuta. Ja tražim 20 minuta.
Ja bez obrazluka, Bože, drava. 13 sati, 10 minuta, da li ćemo pao sat vremena za ručak? Ja, znate što ne budu osjeća. Evo, ja molim vijeće da se o tome izjasni. Za učenje. Pauza od sat vremena. Ko je za takav prijedlog? Ja predlažem kao predsjedavajuća. Molim vas, da li ćemo mi danas se dobivati smjesta? Ja sam mlađa od vas, vi ste stari, ja vas poštivam. Nemojte da se dobikivamo sa mjesta na mjesto. Smatram da pauza do 15 minuta više nema smisla. Imali smo jednu pauzu, drugu pauzu. Šta razlačimo? Razlačimo nešto što se mora desiti. Želite li da to razvučemo? Trebate vrijeme za konzultacije. Hoćemo pauzu, sad vremena za ručak. Ko je za to? Ko je za pauzu? Ko nije? Ko je protiv? Ko je suzdržan? Ja se zahvaljujem. Izvolite, kao što sam i prethodno rekla, o dnevnom redu koji smo raspravu čiji smo zaključili, tražim vijeća da se izjasni o dnevnom redu kako je i u ovome sazivu dozvoljeno. Ne možete vi mene čitav dan. Pa možemo kad se ne pridržavate poslovnika. Dajte meni, ja se opet pogledajte, meni da mi dokažete da se protivite poslovnika. Sam malo. Javnost će osuditi o vašim opomenama i vašim sudu. Ja nisam javnost, ne želim biti na gruba i bezobrazna na način kakvi vi jeste. Dala sam vas pravo da imamo pauzu sat vremena ručka. Zaključili smo raspravu o dnevnom redu i molim od vijeća da se izjasni. Ko je za ovakav dnevni red? Ko je za ovakav dnevni red? Poslovnika. Uzmiti sebi pauzu. Oka, 10 minuta pauze. 10 minuta, daj pauze. 10 minuta pauze. Pauza, kad se vratite, rečite poslovničku, da ću vam 10 minuta pauze. Aj sad naš. Sjednica je završena.